Da, gdje sam stala? Posljedice. Posljedice, između ostalog, ako si poman, može biti nešto što se u jogi zove svadjaja, odnosno učenje o sebi. I to je zanimljivo, to je zanimljivo. Dakle, idemo okolo, pričamo i griješimo, da se razumijemo. Griješimo, stalno griješimo nešto. Mi smo grešni. Međutim, ako smo pomni i vidimo te stvari, onda možemo jako puno o sebi naučiti. Eventualno možda možemo i promijeniti, ali to se ne očekuje toliko puno. Mislim, kao bilo bi jako lijepo. Ali naučiš neke stvari o sebi, puno manje sam sebi štetiš na taj način. Puno si sretniji kad sam sebi manje štetiš. Tako. I to promatranje samoga sebe i učenje o samom sebi općenito vam je temeljeno na toj nekoj vrsti iskrenosti prema samome sebi. Jel' tako? Mislim, mora biti. Istina je u temelju poznavanja samoga sebe. Jer, mislim, nema smisla sam sebi napričat gluposti kad znaš da to nije točno. Ne? I šta više sami o sebi znamo i šta više sami sebe poznajemo, to više stremimo ka tome da imamo zapravo sve veću potrebu za tom istinoljubivošću i za mirom, i za tišinom, i za manje buke. Imamo potrebu da još više upoznamo same sebe. Jel' tako? Nije li to zanimljivo? Kreneš u taj put poznavanja samog sebe, što kreneš zapravo jako kasno. Trebao bi krenuti kad si još u osnovnoj školi. Bi trebao krenuti. Ali ne, ti kreneš sa 40 kad je već ono, kad je već hrpa toga prošla. Puno vode prošlo ispod mosta. Dakle, kreneš u to promatranje samog sebe, učenje i počinje ti bivati ta potreba za istinom, za iskrenošću zbog toga što te laž vodi u nemir. I to ti se više ne da. Ne da ti se. Ne da ti se ni pričati drugim ljudima gluposti, ne da ti se općenito trošiti svoje vrijeme i energiju na pričanje gluposti i ne da ti se čavrljat onako bez veze i ne da ti se ni tračat jer znaš da to totalno tebe šteti. Mislim, ti si lošija osoba zato što tračaš i ti to znaš. No. Dakle, to ti sve prestaje biti nekako... Baš to ne da ti se više i čak nemaš ni neku veliku potrebu to objašnjavati. Jel' tako? I onda ti se manje da izlazit van u neke buke i tako dalje. Jel' tako? Tražiš nešto što je mirno jer nemir nije naše prirodno stanje. Mir je naše prirodno stanje. I mir ćemo dobiti kroz istinu i to, istinoljubivost. Ne? I šutnju i tišinu i manje buke. Ne? Tako da taj nemir koji se desi sa svim ovim verbalnim nasiljem o kojem smo pričali je zapravo posljedica tvojih riječi o kojoj prije nisi mislio, a sad kad poznaješ samog sebe, mnogo si svjesniji te posljedice. Eto. I zato ljudi koji to i uđu dublje u istraživanje samog sebe, zapravo puno manje pričaju, puno manje komuniciraju na taj način. Ne? Komuniciraju na skroz drugačiji način. Vi kad dođete kod nekog velikog učitelja joge, na primjer, ili to, on neće reći puno riječi. On će proći kraj tebe u hodniku i nosit će ozračje mira. I ti ćeš reći, wow, vidi ga, prošao je neki. No, ništa ti neće reći, neće te, mislim, možda će te pogledati onako dražesno. To je to, ne, nema potrebu za komunikacijom s tobom. Ne. Tako da ta potreba za komunikacijom se umiruje kako mi upoznajemo sebe. Biva nam sve zanimljivije to su skupa unutar nas. Ne. Promatranja tih naših čitavritija, takozvanih. Jer naime šta, kad smo već kod čitavritija, čitavritije smo spomenuli prošli put, znači, Yoga Sutra druga kaže yoga čita vrti nirodaha, odnosno yoga umiruje, a ja to kažem čita vrtije, yoga umiruje taj konstantni razgovor sam sa sobom. Ne? Dakle, ti stalno šta radiš, čitaš i vrtiš, jel' tako?
Čitaš prošlost, vrtiš budućnost. Čitaj svijest, vrti su nemiri u svijesti, da se to je na sanskritu. Ali dakle, taj čitaš i vrtiš mi zvuči super, kao ne. I sad dakle, u toj cijeloj buci čita vrtija svojih vlastitih, kako nismo svjesni što se zbiva, nego samo čitamo i vrtimo, tako imamo šta? Imamo snažne odgovore na te svoje fantazije, vrlo snažne emocionalne i fizičke, u krajnjoj liniji, reakcije na svoje fantazije, koje se uopće nisu manifestirale u stvarnom svijetu, ali su se manifestirale tebi u tvojoj glavi. Tako da manifestacija nije nužno fizička. Ono, mi volimo da je fizička, ponekad, ali može biti i mentalna. Dakle, tvoj mentalni ta zbrka u glavi ti izaziva strahovite energetske i emocionalne potrese, iako se zapravo apsolutno ništa nije dogodilo. Što kaže Mark Twain, kaže, doživio sam strašne stvari u životu, neke od njih su se doista i dogodile. Ono, mali broj. Ono što zapravo se događa sa tim čitavrtijima, sa tom bukom u našoj glavi, je da mi nismo u stanju više od sve te silne buke koja je unutra i koja je vani razlučiti ni tko smo mi, ni šta smo mi, ni kako bi bili sretni, ni ništa od toga. Nego imamo taj konstantni vrtlog gluposti koji se događa, emocionalnih reakcija koje uopće tu ne bi trebale biti, jel tako? I reakcija umjesto akcija. I uvijek ćemo se vratiti na reakcija umjesto akcija, odnosno želja da imaš akciju umjesto reakcije. Ne. I to su čitavrti, znači oni su isto, mislim, te riječi možda nisu izgovorene, ali to su i dalje riječi. To su i dalje riječi, to i dalje spada pod satiju u smislu komunikacije tvoje sa samim sobom. Ne. I mi moramo znati da mi nismo naša misao. Mi moramo znati da mi nismo naša emocija. Ne. Mislim, trebaju nam godine da dođemo do te spoznaje, a onda kad dođemo, onda se osjećamo tako jednostavno slobodni. Ne. Međutim, treba puno vremena za to. I opet, naravno, kako se dođe tu meditacijom, to je klasika. Temelj komunikacije sa okolinom je tvoj doživljaj samoga sebe, jel tako? Znači, ti si taj koji ide okolo, hoda i komunicira sa okolinom. E sad, uvijek se sjetiš da sve kreće od tebe. Okay? Ti si onaj mali, jadni, nemoćni pojedinac koji mijenja cijeli svemir. Ja. Znači, ako sam sebe ne voliš, šta se događa? Ne sviđaš se samom sebi. Tvoja komunikacija će sadržavati jako puno laži, reći ćemo tako, obmana. Jel' tako? Jer ti zapravo ne želiš da drugi ljudi tebe vide i dožive doista onakvim kakav ti jesi, jer ti samog sebe smatraš nedovoljno dobrim. Okay. I ono što mi mislimo o sebi određuje kako će se prema nama ponašati drugi ljudi. Znači, projekcija toga što mi mislimo o samima sebi prema vani je tako jasna. Jel' tako? Ti odmah čim vidiš nekoga i popričaš s nekim, ti otprilike možeš zaključiti šta on misli o samom sebi, jel tako? I to definitivno određuje način na koji ćeš se ti ponašati prema njemu, tako. Idemo dalje, ovo je krug, ovo je cijeli krug. Znači, šta misliš o sebi uvjetuje ponašanje drugih ljudi prema tebi. Ti si jadan i mali i drugi se ljudi ponašaju prema tebi kao da si jadan i mali. Kako se drugi ljudi ponašaju prema nama određuje kako mi vidimo sebe. To je isto ful zanimljivo, ali tako? To je dvosmjerna komunikacija. I evo vam primjer. Dva primjera. Dođeš prvi put u životu tu na jogu i ti si jadni mali goljo koji je nesiguran, bijedan, ni ništa van jer ništa ne zna i ne može skočiti iz utkatasane. I jao, jel tako? To je situacija jedan. I svi oko tebe, ti misliš da oni misle o tebi, da se razumijemo, nećemo niti taknuti to večeras, ali drugi ljudi ne misle o vama. Svi misle uvijek samo o sebi. Znači, ti si jadni mali goljo u svojoj glavi i misliš da svi drugi misle da si jadni mali goljo. Ali čak i kad te neko pogleda, on vidi na tebi da ti misliš o sebi da si jadni mali goljo.
Okay? I tako će se prema tebi i ponašati. Mislim, možda će imati puno suosjećanja, jer on jadan, te boli, kužiš. Ali i dalje, misli to što misliš ti. Okay. Ili, evo ti situacija broj 2. Dođeš na posao koji radiš već 10 godina i tamo te čeka novi zaposlenik. Ti si sav, si pun sebe jer ti to znaš, jel tako, a on to ne zna. Je tako. Kako će se oni ponašati na poslu prema tebi? Kao da ti znaš sve jer ti si uvjeren u to da si ti moćan, vrijedan, jasan, jel tako? I drugi ljudi će se ovisno o tome ponašati prema vama. Ne. Nemojte misliti da su reakcije drugih ljudi nešto što je njihovo. Čisto vaše. Općenito, cijela slika ovog svega je isključivo vaša. Dakle, koncept Maje iz joge, sad ću možda malo napraviti digresiju, ali, znači Maja, što svi misle da je iluzija, nije iluzija, nego je to tvoje igralište, ja to volim tako zvati. Znači, to je ono što si ti sam sebi manifestirao u ovom fizičkom svemiru. Ne? I ti si subjekt, sve je drugo objekt. Okay? Da se razumemo, svi smo mi subjekt, a objekt onome drugome. I sad ok, da ne ulazim previše u to. Ali ono kako se ljudi ponašaju prema tebi određuje kako ti vidiš samog sebe. Okay? I sad pitanje, kako se osjećaš češće? Kao onaj mali goljo koji je došao prvi put na jogu ili kao onaj faca koji već sve zna i sam je zadovoljan i pun sebe? Kako, u kojoj situaciji? A šta je češće? To je pitanje. Da, nije pitanje situacije. I uvijek si jesi, ovo je isto opet mini digresija, ali možda bude zanimljiva. Dakle, jednom sam bila sam u policijskoj stanici, nešto sam radila neku osobnu ili nešto, i sad tamo kaže plakat veliki o drogama. I kaže, kokain ti daje lažan osjećaj samopouzdanja. Kako osjećaj samopouzdanja može biti lažan? Mislim, nije on lažan, on je možda izazvan nekom supstancom, šta god. Ali sve je izazvano nečim. No, nije pitanje, možda si ti to čuo, a možda si ti to pojeo ili si to pošmrkao. Ali kužiš, ti imaš taj osjećaj i on je tvoj i nije lažan. E, i kad dođeš tu i tu si sad vremena goljo, mislim, sad vremena si goljo, možda si nakon toga vani super faca, kužiš. Ali to nije lažno, to je samo trenutačno tvoje stanje. I ovisno o tome će se drugi ljudi tako ponašati prema tebi. I točka, to je činjenica. Ne? I sad finale, samo da završimo krug. Dakle, kako mi vidimo sebe, određuje ono što mi jesmo. Ok? Znači, završili smo krug. I samo nama ovisi ono što mi jesmo, doista. I zapitaj se, jesam li ja sebi dovoljno vrijedan, uspješan, lijep? Jesam li ja sebi super? I onda nađi onaj nešto gdje ti se čini da škripi, pa popravi. Jer dakle, ti si taj koji radi, ti si jedini bitan. No? E sad, to što tebi se čini da nemaš vremena za te stvari, to je skroz drugi par rukava. Tako da, ti si zapravo ono što sam sebi govoriš i tim čita vrti ima 24 sata dnevno, 7 sati tjedno. To si ti. Ne? I taj hologram, tvoja projekcija, je ono što ti sam sa sobom čevrljaš. Okay. Zašto mi imamo tu stalnu potrebu da pričamo stvari koje nisu točne? Ok, kao i obično, dakle, postoji ta uvjetovanost društvom, jel tako, definitivno postoji i prošli put smo je dobro utvrdili na temi nasilja, jel te? Uvjetovanost društvom u smislu da mi doista živimo, pa ja ću sad reći laži u verbalnoj agresiji, to je puno bolji možda koncept, ne? I od djetinjstva smo zapravo nafilani s time da ne dobivamo punu istinu, mi ne dobivamo točno ono što se dogodilo. Za početak, naši roditelji nas žele zaštititi od nekih stvari, pa ti pitaš, mama, kako sam ja nastao? Ona kaže, donijela te roda. Mislim, koja suluda ideja, čovječe, kužiš, ono, suluda.
Ono, jer to je za tvoje dobro, da te nije vrijeme sad to za to. Ne. Onda dođeš, jel te, u školu i onda zgrabiš priručnik, to, udžbenik iz povijesti, ali iz bilo čega drugog, povijesti je samo najzanimljiviji primjer. Mislim, taj udžbenik nije baš sasvim točno to što se tamo dogodilo, jel tako? I ti si toga svjestan i dok ideš u četvrti osnovne i ti tamo gledaš te Turke koji su se mlatili sa ne znam kime i mislim, te slike toga svega izgledaju vrlo smiješno i mislim, to nije tako, ne? U krajnjoj liniji onda imaš TV sapunicu u kojoj su i oni mrišljavi i fantastični. Ti znaš da to nije sad baš sasvim istina, plus što onda saznaš u međuvremenu da te povijest pišu pobjednici, jel te tako mi to lijepo zovemo, ne? Pa da zapravo to sve skupa je jedna velika ništa, komad papira sa brdom nekih stvari koje je to neko napisao. Ne? I već u školi naučiš da bolje prođe onaj koji laže, ali ga ne ulove, nego ti koji si probao biti pošten pa onda si dobio jedinicu. Tako. I ti ako si došao i rekao, gle, ja nisam napisao zadaću jer nisam, jer sam se zaboravio, kužiš, dobit ćeš, tu je taj čas ćeš dobiti po nosu. Iako onaj tamo koji ima 100 milijuna izgovora, svi smo imali tako u školi, i umrla mu je baba, i umro mu je pas, i srušio mu se krevet na glavu, on će reći, o, učiteljici će pašće roleta i reći, okej, whatever, sutra, kužiš. Jel' tako? Znači, od malih nogu te programira društvo, mislim društvo, ti si društvo, to smo već shvatili, ali programiran si da nije baš najbolje uvijek reći istinu i automatski ti se čini da ponekad je bolje lagat, jel' tako? I zašto lažeš, pogotovo kad si klinac? Jer te strah, jel' tako? Lažeš starcima nešto, zato što te strah, lažeš da si dobio peticu, dobio si jedinicu, te strah. U podlozi laži je strah. Sram, krivnja, bla bla, svašta. Velike opasnosti leže u podlozi te laži, da se razumijemo. Ali strah je, recimo, jedna od prvih... strah je za početak suprotnost ljubavi. Istina, laž, no, ljubav, strah. To je otprilike neka paralela. I lažeš jer te strah, a zapravo svaki strah, to znamo, kreće od egzistencijalnog straha. Strah od smrti i povijesno gledano ti lažeš da se zaštitiš, jel' tako? Da te tvoje pleme ne izbaci iz pećine, da ne umreš vani na kiši. To je neko evolucijski, recimo, to tako gledano. Međutim, sad više nije ta potreba takva i ti nisi svjestan da je to strah od smrti, što je potpuno suludo, jel' te? Nego te strah ovoga i onoga i naravno da te ta svaka laž koju si napravio iz straha, dovede do problema. Više, manje, skoro svaka. Te dovede do neke vrste problema. Ne? I mi smo konstantno živimo u laži i koprcamo se u laži. Neistini. Neistina je puno ljepša riječ zapravo od laži. Konstantno živimo u neistini. Mislim, za početak, odite u pekaru i molim vas kupite raženi kruh. Molim vas. Mislim, raženog kruha ima 2% raženog brašna unutra, ne? Ti si svjestan toga da te lažu, recimo to tako, i varaju, i kradu, i tako dalje, jel te? I dalje živiš, igraš tu igru, jer kao teoretski u tvojoj glavi čini ti se da ti nemaš nekog izbora tu, ne? Nema pravde, jel tako? Mi znamo da pravni sustav, barem u ovoj državi, ne radi. On ne funkcionira. Dakle, nema pravde. Samim time, mi živimo u čemu? U nepravdi. U nepravdi je najlogičnije se sakrit i ne govoriti istinu. Je li tako? Naravno, mediji. Mediji su alat za manipulaciju, to znamo. I oni te konstantno zapravo uvjeravaju, a budući da ti puno si naravno da jesi, puno si u kontaktu sa medijima, bilo koje vrste, ne? Čak i ako nemaš TV, imaš internet i konstantno će te nešto uvjeravati u
razno razne sulude koncepte koji uopće ne bi trebali tu postojati. Za početak, prošli put smo pričali o tome da ti radiš 24 sata dnevno, 7 dana tjedno i onda drugi ljudi čuvaju tvoju djecu, a ti sve novce koje si zaradio daš tamo na čuvanje te djece i onda se šta, osjećaš se neuspješno kao roditelj. Mogao bi zaraditi više jer čovječe sve tamo daje, nemam para, kušiš. Osjećaš se očajno, osjećaš se loše. Ne? I ti isti mediji koji te uvjeravaju u sulude koncepte ti konstantno daju ideju kupi zaleđenu ribu jer to je zdravo. Mislim, ako si sekundu promislio o tome, mislim, jasno ti je da to nema nikakvog smisla. I ti gledaš tu reklamu i mislim, ne mora čak biti ni reklama, to je vrlo onak suptilno se zna dogoditi. Mislim, ti to gledaš i ne možeš vjerovati. Mislim, kako to misliš? Ne? I ljudi to vjeruju, ljudi to apsolutno vjeruju. Zaleđena riba, to je super zdravo. Ne? I zapravo smo mi navikli da konstantno nas neko laže, opet, to da nam ne govori istinu. Ne? I kao to je postalo nam nekako navika zapravo, ne? Da živimo u toj igri. Kao ti bi meni htio prodati ovo, ali ja ću možda skužit pa neću kupit. Mislim, vrlo je to neiskren taj odnos, jel tako? Samim time, mislim, u politiku nećemo uopće zadirati, jel tako? Mislim, demokracija kao takva ne postoji, jel tako? Jer ti glasaš SDP ili HDZ i znaš da to nema nikakvog smisla. Ono što je zanimljivo je, dakle, više ne postoji program stranke za izbore, ste to primijetili. Jer nema svrhu, uopće nema smisla i tako niko ne vjeruje u to sve skupa i tako se neće dogoditi. Prema tome čemu ga uopće tu stavljati, kad ko će to pisati, sad treba napisati 100 znakova, kući. Tako da, svjesni smo toga da živimo u nekakvom vrlo, vrlo čudnom limbu, jel te? U nekom krugu pakla živimo, ne? I znamo to, svi. I ponašamo se u skladu sa time, to je činjenica. Ništa ne poduzimamo iz onog istog razloga o kojem smo pričali prošli put, a to je ja sam jadni mali pojedinac. Ne? Ima jedna od Huxleya, ja mislim, Aldous Huxley, kaže da probao sam promijeniti svijet, a onda sam shvatio da jedino što mogu je promijeniti sebe. E sad, s time se treba na neki način nositi i sad, naravno, mislim da ćemo doći do toga danas, kako se nositi s time, ne? Ali imamo stalnu tu buku u smislu da konstantno živiš u neistini, konstantno. Znači, nije samo pitanje medija, društva, ovog onog, ne, nego verbalne razno razne nasilje, to, manipulacije, to. Nećemo živjeti ko seljačine. Operi to suđe jer nismo mi seljačine. Jel' tako? Mislim, čekaj malo, to je teška manipulacija. Ono što ti meni kažeš je šta? A, da seljačine ne peru suđe, okej, dobro, ali si kakve ja veze imam s time? Kužiš, jel' tako? To je čista verbalna manipulacija koja u tom času ti se čini da ima smisla, ali nema, nikakve veze s tobom nema. Manipulacija u smislu, hoćemo ići u Indiju ove godine ili ćemo ići kod tvojih, su ti jasne. Dakle, manipulacija je kad ti zapravo ne daješ drugoj osobi da svjesno bira, tako, nego biraš za njega i najčešće mu prešućuješ opcije neke druge ili mu daješ opcije koje njemu nisu zanimljive, ne bi li on kao fol sam izabrao ono što si ti tu njemu nametnuo. Nametnuo si mu. I budi toga svjestan. Možda mu to i kažeš, gle, možda uspijete riješiti taj odnos malo iskrenije. No? Cijelo vrijeme zapravo imaš tu manipulaciju i tu neiskrenost i put do sreće iz naše perspektive zapadnjaka koji žive tu bi bio kakav? Rodiš se, ideš u vrtić, ideš u školu, završiš, imaš dečka, curu, završiš faks, dobiš posao, imaš djecu, imaš stan ili suprotno i onda umreš u penziji. To je više manje put do sreće. Jel tako? Jer i mediji, i roditelji, i okolini, svi znaju put za tebe, do tvoje sreće, svi znaju. To je putokaz, jel tako? I onda se šta, ljudi pridržavaju tog putokaza
i idu tim putem, međutim nisu sretni, jel tako? Jer to nije put za njih, to možda je put za brdo ljudi, nije to nikakav loš put, to je jedan dobar put, ali nije put za sve nas. E, i samim time ta generalizacija koja se događa kroz to naše društveno uvjetovanje nas čini jako nesretnima i čini nas da živimo u laži, zato što u neistini opet. Zato što, gle, ja moram samoj sebi najprije objasniti da to nije put za mene. To je užasno teško shvatiti, pojmiti. Mislim, ti moraš biti jako svjestan da to uopće to sve skupa se događa, da uopće ono, si ti na tom putu, ne? I mislim, svjestan ti je, stalno ti je neko kvoca, zaista nemaš djecu, zaista nemaš normalan posao, normalan posao, ne? Ono, je li tako? I zapravo ti moraš u jednom trenutku presjeći i svima njima reći, gle, ja sam hipik koji će živjeti od joge i nemam djecu i nemam to što ti imaš i ne zanima me ništa drugo. E sad, to već izreć mora biti dosta ljubavi i suosjećanja prema drugim ljudima, jer izreć tako nešto je vrlo često drugima neugodno. Jel tako? Uopće čut. Jer ih to tjera na promišljanje, da i oni promišljaju o svom životu, između ostalog. No? Dakle, općenito, biti iskren sam sa sobom je jako teško u svoj toj silnoj buci. Ne? I mi vrlo često nismo ni svjesni toga što mi zapravo želimo od života. Jer nas nisu učili u školi da se pitamo šta bi ti, draga moja mala, htio od života. Ne, nego fino, putokaz, djeca, posao, auto, bla, penzija. Jel' tako? Nema pitanja šta bi ti htio. A ti kad živiš život koji nije rezultat tvoje želje, jel' te, ti zapravo živiš neistinu. I svi smo se mi našli nekad u situaciji takvoj da živimo nešto što nije zapravo ono što izvire iz nas. I ti se osjećaš u tome lažno. I sad, možemo mi naći suptilniju riječ za to, ali zapravo se osjećaš se neugodno u tome svemu. Nije to tvoja sreća, iako možda za neko vrijeme zabavno, ne? Tako da, naći ono što želiš sam sa sobom u svom životu je vrlo, vrlo... Ne učete tome. Moraš doći do nekih ponora da bi došao do toga. Ti moraš shvatiti neke stvari i onda i još moraš podijeliti na najsuosjećajniji mogući način sa okolinom. E, nije lako se uopće izboriti za to što bi ti htio u životu. E. Da, pa dobro, ma nije to zapravo točno. Dakle, ono što mi jako često radimo je zapravo baš same sebe ograničavamo jako puno. Ne? Jer kriza je i nema posla. I niko nema posla. Mislim, sorry, ali ja imam užasno puno posla. I meni nije, to uopće nije moja istina, kužiš. Ali to je baš je to jedan način na koji sami sebe sakatimo zapravo. Mislim, ja znam hrpu ljudi, naravno u mom balonu, žive šamani, jogi, teta healeri, ljudi koji se bave tarotima i plesanjem. I, mislim, oni ne žive putokaz, oni ne žive tim životom i imaju sasvim dovoljno novaca da mogu živjeti. Dakle, može se živjeti od svega, može se živjeti od svega što voliš doista raditi, ne? Jer ovo je baš samosabotaža, to ćete sad u četvrtak pričati o samosabotaži. Dakle, ja ne mogu živjeti od slikanja, pjevanja, ovoga, onoga. To su stvari koje su nam nametnute. Ne? Plus što, naravno, tu je sad još i naša ljenost i komfor, i treba se izboriti. Mislim, iskreno, živjeti od joge nije lako, trebaš ti tu konstantnu energiju ulagati u to sve skupa. Ne? Tako da nije to jednostavno i razumijem zašto postoji ta samosabotaža, ali to je i dalje sabotaža. Dakle, neko ti je rekao ne možeš ti živjeti od pjevanja i ti si na to rekao, a okej, okay, putokaza, dobro, djeca, auto, bla. Jel' tako? To nije neiskreno, ne. I tako da, malo je teško to i razlučiti šta je, jer mislim, šta je za tebe točno, to je jako, jako, jako subjektivno. Opet, prošlo je kroz filter tvojeg subjekta, ti si jedini subjekt. I sad se tu opet smo
konstantno smo u začaranom krugu kad pričamo o tome šta je istina, šta je istina za tebe i šta ti zapravo želiš. I kad dođeš ljudima i kažeš šta ti zapravo želiš od života, tu se zna dogoditi jedna onako tišina. Udah, kumbaka, zadržavanje, kao shit, šta ja želim od života? Nikad se nisam zapitala. E. Treba se to zapitati, jer jedino živjeti svoju istinu je živjeti u pravoj sreći. E. I to živjeti svoju istinu, ima Gandhi o tome isto jako puno. Da sad ne vraćam na Gandija, ne, ali baš on kaže da trebaš poznavati svoju istinu i živjeti u nečemu što ne rezonira sa tvojom istinom je neiskreno, ne? Tako da, ajde nemoj. Ćeš biti nesretan. Nije sad zato što je to zbog njega, ne? I uvijek se treba pitat bi li ja htio čuti tu istinu koju ti nudiš? Jel' tako? Da li ja želim to čuti? Evo vam primjer. Dolazi meteor i za dva dana će nestati će cijele planete. Da li ja želim čuti to? Nisam sigurna. Pa da, jer mislim šta? Mislim, samo ću paničari dva dana, je li tako? Ma vraga, ako to svi znaju, samo ću biti vani ludnica, razumiješ? Ili ću ih super iskoristiti. Ok, ako sam ja jedina koja to zna, onda možda. Ali onda ćeš imati poriv ili potrebu da to podijeliš sa drugim ljudima, je li tako? Jer ja znam da sad to dolazi. Mislim, naravno, reći ću Ines, kužiš. Znači, iskoristi ta dva dana, kužiš. Mislim, ali zapravo je pravo pitanje treba li to uopće reći ljudima ili ne. Je li tako? E. Ili da se vratimo one prijateljice i njenog momka, jel te, koji nju vara iz tvoje perspektive. Kužiš, to nije tvoja stvar. To nije istina koja se treba izgovoriti. Evo vam primjer moje majke, moj osobni primjer. Moja majka meni neće reći kad ugine mačak moj koji je kod nje. Ona to meni ne kaže, uopće. Ona ga samo ne spominje. I onda ja u nekom trenu se sjetim, miši je uginuo, ima već 3 mjeseca. I jako smo plakali. Mislim, to je prava ljubav da se razmisli. To je prava satija. Nemoj mi govoriti stvari koje ja ne želim čuti. E, makar one bile, ne znam, nekako istinite u ovom konkretnom slučaju, jako, ne. Tako da, dakle, iz moje perspektive, on je živio 3 mjeseca duže. Je li tako? Moja istina je potpuno različita od ove, nazovimo, prave. Je li te? Da, sljedeća istina koju sami sebi pričamo je, kažeš, malo prije smo pričali, ne može se živjeti od joge, meditacije, ovo ono. Taj kondicional nemogući, kondicional nejasni, mutni, jel te? Jer ne može se ovo i ono, jel te? Vrlo je sličan sa ova moja situacija je jako grozna, ali ima i gorih. Jel tako? Slična, kondicional neki, nejasni, ono kao, trebalo bi to promijeniti, ali ima i gorih stvari, kao pa onda neću. Mislim, kako to misliš, ima i gorih stvari pa onda neću? Zašto nećeš? Zašto imaš taj izgovor? Jer te je strah, je li tako? Uvijek. Jer ako nisi zadovoljan svojim brakom i znaš da to treba promijeniti, strah, ne da ti se iz početka, a strah te, jer čovječ, izgubit ćeš to što imaš, jel' tako? Tako da, kad imate takve konstrukcije, gubite optimizam. A to je, optimizam je temelj hrabrosti, da se razumijemo. I kad si optimističan i kad ti neko kaže kriza je, nema posla, ti ćeš reći, ma budem ja, nešto ću ja smislit, jel' tako? Znači, gubimo optimizam u tom čudnovatim našim idejama. Ne? Tako da, sve što te vodi van tvoje emocionalne reakcije koja je pozitivna, te vodi u strah, u sumnju, u sram, krivnju. Tako da, tu je onaj mehanizam kojeg mi imamo za monitorirati samog sebe.
Znači, za vidjeti da li je to naša istina ili nije. Jer dosta često znaju ljudi to, potpuno su zbunjeni sa tom idejom šta je moja istina, jel te? I šta ja želim u životu. To je mehanizam kojeg imamo. Ne? Znači, ako emocionalno mi odreagiramo pozitivno na to nešto, znači da je to ok, da je to dobro za nas. Međutim, strah kao takav ti blokira svaki tvoj poriv. Zapravo, ne. Strah te blokira. I sad, dakle, čak i sam Patanđali, s kojeg smo počeli, o kojem pričamo cijelo vrijeme, ti kaže da u trenutku kad se utaboriš, učvrstiš u istini, dolaziš u stanje u kojem nema straha. Tako da, probajte se vidjeti, kad imate neke dileme oko toga svega, probajte vidjeti motivaciju za sve te stvari o kojima razmišljate, sve te stvari koje ste čuli i sve te stvari koje zapravo mijenjaju vaše mentalno polje, nemojte da budu nesvjesne. Jer nećete se nikad izboriti za svoju sreću ako niste pomni na to. Okay? I na sve ostalo. Ali to su neke stvari koje ti iskoče. Dakle, ti kad si poman, kad si prisutan, ti shvaćaš da je tebe nečega strah. Mislim, ti osjetiš to, cijeli tvoj organizam reagira na to. Znaš kad te sram, kažeš, gle, ono, ćeš ti meni, ja sam jedini subjekt u svom svemiru, pa će me biti sram, pobogu. Jel' tako? Mislim, možeš tako reagirati samo ako prepoznaš taj čas, šta se tu zapravo dogodilo, ne? I uvijek je pitanje šta reći, šta ne reći, šta izreći, šta ne i odgovor na to vam je uvijek, ako je motivacija ljubav, onda da. Ljubav u širokom smislu. Suosjećanje, to empatija, dragost, želja da podijeliš nešto pozitivno. Ako svojim riječima mijenjaš svijet na bolje, to je satya. Ako unapređuješ tišinu, to je satya. Ako ne, nije. I to će te učiniti nesretnim, nemirnim, zbrkanim, raspršenim i tako dalje. Uvijek se zapitaš hoću li ja pomoć nekom drugom ili radim ovo ili govorim jer želim dokazati nešto sebi. O sebi. To je još češće. Ne? Šta je u podlozi tog konstantnog uspoređivanja sa drugim ljudima? Znači, mi imamo tu potrebu, znači komunikacija s drugim ljudima iz naše mentalne buke mi zaključujemo da je to uspoređivanje sa drugim ljudima. Tako, tako nastaje trač, tako nastaje ogovaranje, tako nastaje prosuđivanje i osuđivanje. Ali zapravo, odakle uvijek krećeš, krećeš od sebe. Jel tako? Znači, ti komuniciraš i automatski prosuđuješ. Jel tako? I automatski uspoređuješ, važeš neke stvari i to ne radiš iz ljubavi, jel' tako? To radiš opet iz ego tripa neke vrste. Tako da ima jedna fantastična mentalna vježba koja bi vam mogla full pomoći u ovom komunikacijskom smislu i tog promišljanja o drugim ljudima, a to je sjedi sa strane 20 minuta, 15, koliko imaš, a ne manje od toga, i gledaj ljude bez prosuđivanja. To je nevjerojatna mentalna vježba. Evo, mi smo neki dan baš sjedili i gledali to. Kad god možeš, kad god se sjetiš i to sjediš u shopping centru i čekaš kino, sjedneš i gledaš ljude bez prosuđivanja i čovječe koji napade imaš, imaš napade čita vrtija, wow, jer vidi ovaj je ovaki, onaj je onaki, ne smijem prosuđivati. Nije on takav zato što ja samo vidim da on ima cipele od ne znam čega, 100.000 kuna, odmah se naježim, jel tako? To je prosuđivanje, pa šta ima veze, možda je izvrstan iako ima cipele od zmijske kože. Jel tako? Možda je super lik, no? Ali ne, ti si već napravio svoje mišljenje o njemu, ne? Tako da, prosuđivanje drugih bi vam bila mentalna vježba baš vezana za to da smirite svoj nagon za dokazivanjem
u smislu to verbalnog dokazivanja, ja sam pametnija, ja sam bolje, ja sam uspješnija, ja sam ovakav, ja sam onakav, što opet radi tu užasnu mentalnu buku i nije satija. I nije iz ljubavi, nego je tvoja motivacija isključivo dokazivanje svog ega. Ne, pubertetski, što smo malo prije zaključili. Ne. Tako da, joga kao takva će vam pomoći kroz druge neke metode. Joga kao takva je temeljena, znači, na drevnim mudrostima, na Vedama, na Mahabharati, na Upanishadama, na svim nekim takvim drevnim znanjima. I sve te knjige i svi ti spisi pričaju o satiji, pričaju o budi iskren i ponašaj se iz ljubavi, ne, i suosjećanja. I ono što, on, mislim, u krajnjoj liniji mi imamo naše narodne mudrosti, ne, s kojima smo počeli, speci pa reci, ne, i ima još, ima nekih istina oslobađa, tako nešto je bilo isto kod nas. Ne. U krajnjoj liniji, ako pogledate, dakle, ili ono što smo malo prije spomenuli, ono, neću to izgovoriti zato što to će, napravit ću kletvu, ne, uklet ću nešto. I zapravo ureknut ću nešto. Ako se sjetite kletve čarolija, čarobnjaka, kako oni manifestiraju svoj svijet naokolo? Riječima, je li tako? To je isto zanimljivo. Ja neću sad to izreći da se ne ureknem. Je čisti rezultat neke drevne ideje o magiji, koja definitivno postoji, jel' tako? Magija i manifestiranje stvarnosti su jedna te ista stvar. Samo tamo imaju čarobni štapić i velike namjere, a ovdje nemaš čarobni štapić, imaš samo namjere. Ali zapravo, dakle, kroz riječi ti radiš čaroliju. I joga je temeljena na svim tim nekim drevnim mudrostima i joga ti daje kroz praksu zapravo uvid u sve te neke stvari i mudrost koja je tvoja osobna i koju razviješ na način da razviješ i suptilno. Vi niste morali čuti ovo predavanje, nego ste mogli svaki dan 2 sata skakati po svojoj prostirci i dobiti vrlo slične uvide. Jer, dakle, prostirka te ne laže. Ti staneš tu, digneš ruke, prvi udah i već ti je puno toga jasno. Kako si ti? Kakve su ti misli danas, kakve su ti emocije danas, šta je s tobom danas, kakvo ti je stanje. To ti je za početak prvo jasno. Sljedeće ti je jasno, sutradan kad staneš na tu prostirku, stvar je potpuno drugačija. Dakle, mijenjaš se, jel' tako? Ti nisi tvoja misao, tvoja emocija. To se mijenja i to ti kaže prostirka. Nemaš se šta misliti. Ahimsa. Ako si ti prešao granicu ugode svog tijela, granice mogućnosti svog tijela, desit će se neka vrsta nasilja, jel te? Desit će se ozljeda, desit će se povreda, desit će se upala mišića ako ništa drugo, ako pretjeruješ, jel tako? Znači, nema nasilja na prostirci jer dobit ćeš upravo suprotan rezultat od onog kojeg želiš. Ti se forsaš, šta bi ti bi htio da budeš bolji u tome, ali ne, bit ćeš loši zato što ćeš se ozlijediti. Mi svi smo to prošli, nije to ništa čudno. Ne? Na taj način te uči joga i to je pomnost koju razvijaš na prostirci. Tako. I sad, ovo sve o čemu mi pričamo sad ovdje je dodatno na to sve skupa. Znači, ti si sam dovoljno mudar da već iz tog malog primjera izvučeš hrpu nekih zaključaka, opet uvijek o sebi. I zato vam je joga duhovna disciplina, nije fitness i nije sport. I finalno, joga te uči da ništa nije ni točno ni netočno, nego isključivo rezultat tvojeg raspoloženja taj čas. Da, jer shvaćaš da jednostavno ti pridjeljuješ predznak apsolutno svemu. Ne? I šta duže se baviš sam sobom, svojim dahom i svojim tijelom, inače za jogu se kaže da je joga praksa daha, to nisu akrobacije, jel te? Joga je praksa daha. Šta se duže baviš time, dah ti nikad ne laže. Ti točno kroz dah možeš znati kako si, šta ti se zbiva. Ne?
Znači, kaže ti lijepo fino da ti pridjeljuješ predznak svemu i svjestan si i tih, recimo, fizičkih ograničenja koje tvoje tijelo ima, a drugo tijelo nema. S čime si svjestan toga da tvoj mentalni proces nije isti kao i njegov, jel' tako? Mislim, imaš, tako jasna ti je ta usporedba, ne? Naravno da nas dvije nećemo raditi jogu na isti način i naravno da je naš mozak drugačiji i super. Svačiji mozak treba biti drugačiji, ne? Tako da, joga te uči na taj vrlo, vrlo praktični način i zato je to praksa, a ne informacija, ne? I zato je to sve skupa utkano u svakodnevni rad, ne? U svakodnevnu aktivnost. E sad, ima još samo jedna stvar vezana za satiju kao takvu i to je kraj. Dakle, istina po svim filozofijama, i jogijskoj, i budističkoj, i tako dalje, ima dvije strane. A to je ova svakodnevna istina i ultimatna istina. I mi smo se toga takli na početku predavanja. Sat kao riječ znači nešto što je stalno, nepromjenjivo i vječno. Okay. Ja je aktivacijski sufikt koji kaže učini, radi, djeluj. I satija je aktivno bivanje u harmoniji sa svima oko tebe. I satija ima puno dublje značenje od ovog kojim smo se mi bavili zadnja dva sata, verbalnim manipulacijama. A to je traženje prave istine. E sad, prave istine znači istine on kraj uma. To znači traženje sebstva, znači duhovni put neke vrste. Ne? Tako da satija podrazumijeva da kad si ti već krenuo istraživanje samoga sebe toliko duboko da si došao do svih tih silnih spoznaja o samom sebi, doći ćeš kad tad do pitanja tko sam ja i što je to istina? Mi smo ponovili to pitanje više puta večeras. Šta je istina? Je zapravo temelj duhovnog puta, jer to je temelj pitanja tko sam ja. No tako. Zato satija automatski podrazumijeva, ne automatski, nego podrazumijeva da tražiš tu vrhunsku istinu. Ne? I sad, ta vrhunska istina je ono što ljudi zovu prosvjetljenjem pa je nađeš. To je ono čemu smo pričali prošli puta, to je svjesnost da si ti jedno sa svime. Ne? Međutim, ono što je tu zanimljivo je zapravo taj riječ sat kao taj nešto što je nepromjenjivo. Jel' tako? Dakle, ti znaš da je tvoje tijelo nisi ti, jel' tako? Tijelo se mijenja stalno i to, ti možeš ostati bez komada svog tijela i nema veze. I dalje osjećaj je isti. Ne? Svakih 7 godina, ako se ne varam, ti se sve stanice u tijelu zamijene. Dakle, tvoje tijelo nisi ti, jel' tako? Tvoje emocije nisi ti, to smo već puno puta shvatili. Tvoje misli je samo blblbl zbrka u glavi. Tvoj govor i komunikacija blblbl zbrka oko tebe. Šta si ti? I ti znaš odgovor na to pitanje kad dođeš do tog nečeg u tebi što je nepromjenjivo. Jel' tako? I to nije osjećaj ja. To je kad smo mali klinci i u pubertetu, to onda je to ja, to je ono što sam ja sam to. Ali onda shvatiš da imaš 40 godina ili puno godina iza sebe, da si se mijenjao, to se mijenjalo, jel tako? Taj osjećaj ja se nekako mijenjao. E, dakle, unutar osjećaja ja postoji ona jedna istina, sebstvo, kako god to nazvali, neki to zovu Bog. To je ono što tražiš kad ideš tražiti istinu. I sad, naravno, to se čine kao žestoka, filozofska pitanja. Zapravo, uopće nisu. Mislim, ti sjedi u meditaciju ili radi jogu svaki dan i znaćeš šta je to u tebi nepromjenjivo i vječno. Ti znaš da taj život koji pulsira u sebi, u tebi je nešto što je nepromjenjivo i vječno. E pa, to je sat. Okay? To je satija, zapravo. Tako da,
Prava priroda stvarnosti mi je ne vidimo zato što imamo avidiju, takozvanu neznanje o pravoj prirodi stvarnosti. Međutim, čim krenemo u istraživanje samoga sebe, dobit ćemo priliku da učimo o sebi svaki dan, da iz svake situacije naučimo o sebi sve više, sve više, sve više i da u jednom trenutku shvatimo tu klicu, tu srž života i srž svemira i srž svega što je. I to je zapravo ta famozna satija o kojoj smo pričali. I da, ona se definitivno odnosi na to da ti ne donosiš zaključke bez veze i da prestaneš se uspoređivati, da imaš puno suosjećanja u svojim riječima i dijelima i mislima i da znaš šta želiš i da razumiješ samoga sebe. Mislim, to je već posao za 15 života, da se razumijemo, jel te? I da onda još uz to sve skupa nađeš i tu finalnu istinu koja je srž svega što postoji. Odnosno, odgovor na pitanje tko si ti. Ne. Jer šta? Ima još samo jedna stvar za kraj, a to je ova Yoga Sutra 2.36 kaže: kad se jogi učvrsti u istini, njegove riječi postaju potentne i sve što kaže se obistini. Dakle, naš najdublji strah nije da mi nismo dovoljno dobri. Naš najdublji strah je da smo mi strahovito moćni. I naše unutarnje svjetlo, a ne naš mrak, je ono što nas zapravo straši. Je li tako? E pa tu je satija. Tu je negdje satija. Znači, shvati da sve oko tebe je čudnovata iluzija u koju sam projiciraš i da zapravo u korijenu svega stoji to sebstvo, to biće koje radi sve ovo što radi, taj subjekt, jel te? I zapravo njega je strah da vidi samog sebe. Jer šta kad si ti toliko moćan da stvoriš sve ovo što si stvorio i šta ćeš sad? Kužiš? Plus, naravno, kad dođeš do te ideje uopće, naravno da imaš ono, ajme, ko sam ja da ja mislim tako nešto veliko o sebi. Je li tako? E pa ko sam ja ću vam reći satja i svadjaja i sve ovo sve skupa što smo pričali i o čemu ćemo pričati u sljedećih 8 predavanja. Nemam šta više puno tu za reći. Sljedeći put se bavimo neotuđivanjem. To je jako zanimljivo. To nije samo ne ukrasti tuđi auto, ključeve ili šta ja znam, novce, jel te? Nego puno, puno dublje od toga možemo ući u taj pojam. Ne. Tako da, evo, što se mene tiče, ja bih završila s ovim. Znači, praksa, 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 nemoj se bojati ako možeš, prepoznaj strah tamo gdje jest, shvati svoju motivaciju i teži svojoj sreći, odnosno probaj samog sebe toliko dobro upoznat da znaš šta je za tebe i dobro i šta tebe čini zadovoljnim. Eto, to je satija. Ima pitanja?